Evo nas, nakon koliko, 100 km stali smo u se Gotarda, malo da, a šta moraš? Te proteralo te, a? Pa smo stali malo da se ispustimo. Ćemo možda neku kiflu uzeti. Kad seljak nađe moderni WC. Sam se igra. Nešto prigrizemo, kiflu sa kapućinom. Mjesto je uredno i lijepo. Mi smo u njemačkom dijelu Švicarske, a našli smo jednoga velikoga gorilu. Ne onoga tamo, ovoga ovdje. Evo da pozdravimo gorilu. Dragi gorila. Sad je ljut na mene. Moramo ići dalje, jel da? Malec. Da je ovaj dio Njemačke predivan, ne? Prvi put sam ovdje i stvarno sam ostao zapanjen. Ovaj spava već nekih 60 km. Ovdje čak ima jedan hotel, neko jezero, ja sad ne znam je li jezero, ovdje je bila brana sa one strane. Tako lijepo što je sve borova šuma. Tada sam parkirao, morao preći cestu da bi pogledao sve. Idemo dalje još nekih 40 km i nadam se da ćemo stići. Evo mali se sinčići. Spava, uživa. A rano smo se digli u slučaju. Može se ovo proći da se ne snimi. Ovo ljepotu. Živancija voziti ovako. Ovdje je priroda da svisneš, kako je lijepo, je. Fenomenalno, prvi put sam na ovoj strani Njemačke, predivne. Ovdje isto, sad ne znam je li umjetno jezero, ali isto je predivno. Pogledajte, ovo ljudi se kupaju u pola 9 ujutro. Jezero je sigurno umjetno.